Kada sam bio u 20-tim ranijim godinama, radio sam u groblju u 24-satnom Walmartu. Radio sam odjelu za igračke u stražnjem dijelu trgovine, uglavnom sam radio jednom u neko vrijeme. Prijatelj bi mi pomogao u zalihi, ali ako nismo bili teški za teret. U osnovi si napravio tvoju stvar i otišao kući u 7 ujutro. Prvi put kada sam naišao na čovjeka, konačno smo završili da zovemo ga čovjek štakor. Bio je oko sredine ljeta 2 godine i moj posao u ovoj trgovini. Došao je oko 5 ujutro i pogledao sve automobile Hot Wheelsa, bio je sakupljač. Činio se da je ta skupina ljudi u svojim 50-im i 60-im godinama koji uživaju u hvatanju ovih automobila. Normalno sam bio u leđima bacajući svoje smeće i kutije kada bi se opuštao. Nikada me zapravo nije govorio ni vidio, ali vidio bih kako dolazi i odlazi. Jednog sam jutra slučajno bio dolje, taj prolaz kada je došao. Zbog svojih malih 97 centnih blaga dobio oko 2 cm od mog lica i upoznao se. Ozbiljno vam nisam mogao reći šta je njegovo ime, bio je oko 5 stopa visine iznad težine, a njegovu bih pretpostavio kasnih 50-ih godina, kako su kasni razgovori potvrdili da ima kćer u 20-im godinama. Njegov je dah bio samo ono što se može opisati samo kao racin trulo smeće pomiješane sa lutkom. Doslovno je imao najgori dah i on će stvarno približiti se vašem licu. Naš prvi susret bio je tamo vaš prosječni puzavac, osjećaj da ste dobili od nekoga. Možda onaj momak u baru koji ne želi udvarati se na ovakav osjećaj. Ja iskreno nisam razmišljao o tome sve dok se nije ranije pojavio kako bih me pokušao uhvatiti na prodajnom podu. On će izaći za mnom i zaprepastiti me, pokušati staviti ruku na moje rame i zgrabiti kutiju koju sam čarapao i ponekad ga držim ispred svoje prepone. Bio sam jako mlad i glup, nisam znao kako se nositi sa puzavcima, iskreno je pogodio samo nekoliko momaka prije nego što su bili grozni. No šta ih više nikad neću vidjeti, koncertni sastanak ili negdje javni u prolazu. Upravo sam mislio da je bio puzavac sve dok nije došao do mene i pitao me: "O, dječak ovdje ide, moram probati ovoga tipa i nadam se da odlazi." Došao je k meni i rekao: "Primijetio sam da volite jesti u kineskom bufetu, kao što sam jučer vas vidio u restoranu, bili ste sa svojim prijateljem." Nikada nisam vidio tog tipa na mjestu, međutim, moj prijatelj i ja smo bili ovdje na ručku tog dana prije ulaska. Je li on posmatrao, a nisam ga ni vidio, sigurno bih gledao šta smo jeli. Mjesto je bilo prilično prazno tog dana, moj prijatelj i ja smo otišli nakon grupe za ručak, jer je imao tjeskobu i nije volio jesti u jako zauzetim mjestima. Upravo sam se smrznuo i rekao mu da nema hvala što sam jako zauzet. Bio sam zabrinut za malo, ali sam završio samo ostavljajući me na miru tog jutra. Sljedećeg dana nisam ga vidio u trgovini. Znam da moj prijatelj to ne bi učinio, spustio sam slušalicu i sljedeću večer upitao sam svog prijatelja. Bio je uznemiren i rekao da ne, da neće nikad to učiniti. U to je vrijeme moj šef sjedio sa nama na ručku, on je čuo naš razgovor i pitao šta se događa. Događa se da znate da je moj šef dobio telefonski poziv u trgovini u 9 ujutro, zatražio verifikaciju za zapošljavanje i pitao jesu li imali moj trenutni broj u evidenciji. To je bilo doista vremena prije nego što se bilo kakve sigurnosne mjere stave na mjesto gdje ne možete samo nazvati i pitati ako je tako i tako radio tamo. Tako je moj šef mislio da sam prijavio za novi posao. Tako je moj šef mislio da sam se prijavio za novi posao i dao ovome idiotu moj broj. Ovaj čovjek štakor nastavio me zvati i zlostavljati. Sljedeći tjedan na 2 slobodna dana pozvao me barem 30 puta i ostavio mi poruke na moju automatsku sekretaricu, čak i plakanje i vrištanje pitajući zašto ga nisam volio, a onda pozivajući i ostavši poruku o našem putovanju.
krenuli smo zajedno u Meksiko i kako se nije mogao čekati vidjeti u svom novom kupaćem kostimu koji mi je kupio. Tip je bio mentalno poremećen. Bilo je nekoliko puta nakon toga gdje bih bio u trgovini i jednom u trgovačkom centru i gledao bi ga i vidio ga preko hrane ili u istoj trgovini u kojoj sam ja lično kupovao. Gledao sam. Na kraju sam pozvao policiju koja nije učinila ništa i promijenio sam moj broj. Nakon što je prestao dolaziti u dućan, moj šef je rekao da će ga otpratiti ako je došao. Ali moj šef je dobio prinos iz države kako bih taj tip skočio svaki put u neko vrijeme. Promijenio sam odjele i zaustavio čarape igračaka. Dugo sam se odselio i još uvijek u kontaktu sa jednim prijateljem kojeg sam upoznao u Walmartu. Do prije 5 godina još uvijek je dolazio dućan sa kojim je rekao samo stari, ali još uvijek grozan i počeo je maltretirati drugu mladu djevojku koja je tamo radila. Kaže da ga je viđala u nekom tunelu, imao je dug rep, crvene oči i u svaku ponoć bi se pretvarao u štakora. Zvali su ga čovjek štakor. Nemojmo se ponovo sresti nikada više.